Jelnici Pinka rešili da izmire odnose sa popularnim Sarajlijom. Kao što smo često pisali, u posljednje vreme dogodila se ekspanzija društvene mreže TikToka. Mnogi bivši zadrugari se često mogu naći u popularnim mečevima na ovoj mreži. Da platforma YouTube isplivao je snimak meča ne da, ne da Lazića Nece i Bila brajlovića koji je podigao punu prašinu. Šta to toliko hitno imaš da mi kažeš? Ko te je zvao? Pitao je Neca. Ti znaš da Bilal nikad ne laže. Zove mene neki broj iz Srbije. Ja se javljam. Ja sam na telefonu. Kako bi... Kako si Bilale? Žeks, ljudi. Otkrio je Bilal. I šta kaže Žeks? Pitao je Lazić. Svašta. Moja ova druga osoba milica mitrović nije za to da ja tebe zovem možda i nismo ispali fer prema tebi u nekim situacijama ali kako ti očekuješ da pobijediš kada si bio samo prvu sezonu mnogo si bio bezobrazan prema nama da ti ne nabrajam situacije pričao si i ovo i ono da li bi ti bio spreman da li si za, da uđeš ali ne odmah na početku neko kasnije u ovo otkrio je brajlović ja nisam ispao fer prema vama da ali sve što sam rekao je istina, a još dosta stvari sam mogao, ali nisam rekao. Pa sam mu ispričao i šta znam i od koga znam. Tražio sam pare unapred i koliko. A on me je pozvao na razgovor u Beograd, otkrio je on. A potom je neci nestao internet, što je zabrinulo Bilala.